Eurolink, Cenzura Plus i Radio Split. Četvrtkom, emisija o građanstvu i demokraciji. Održiva demokracija. Ili naš doprinos demokraciji. Eurolink. Udruga za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus u suradnji sa Hrvatskim radijem, Radio Splitom, počinje ciklus emisija Eurolink, putem kojih ćemo informirati građanke i građane o svim pozitivnim i negativnim aspektima pristupanja Hrvatske Europskoj uniji, te poticati javnu raspravu o toj temi. Time se omogućava građenje informiranih stajališta o svim procesima koji nas očekuju prije i nakon potencijalnog pristupanja Europskoj uniji. Dobar dan poštovani slušatelji, želimo vam još jedno svježe poslijepodne u programu Radio Splita i uz vašu emisiju Eurolink. Eurolink vijesti. U razdoblju kada se Republika Hrvatska priprema za pristupanje Europskoj uniji, nacrtom prijedloga nacionalne strategije stvaranja poticajnog okruženja za razvoj civilnog društva od 2012. do 2016. daju se smjernice za daljnje stvaranje poticajnog okruženja za razvoj civilnog društva do 2016. godine. Eurolink. Na taj način bi se još više unaprijedio postojeći pravni, financijski i institucionalni sustav potpore djelovanju organizacija civilnog društva kao važnih čimbenika društveno-ekonomskog razvoja u našoj zemlji, ali i kao važnih dionika u oblikovanju i provedbi politika Europske unije. Eurolink. Tema naše današnje emisije jest koji je značaj, uloga i status civilnog društva u Republici Hrvatskoj, ali i koja je njegova važnost kao dionika u oblikovanju i provedbi politika EU. Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske objavom nacrta nacionalne strategije stvaranja poticajnog okruženja za razvoj civilnog društva od 2012. do 2016. pozvao je zainteresiranu javnost, uključujući organizacije civilnog društva i akademsku zajednicu, te sve ostale zainteresirane građane da se uključe u savjetovanje i pridonesu sadržaju nacionalne strategije slanjem mišljenja, prijedloga ili primjedbi. Proces izrade nacionalne strategije stvaranja poticajnog okruženja za razvoj civilnog društva započeo je na danima udruga 2011. godine, kada je 200-tinjak sudionika i sudionica događaja zajednički razvijalo prijedloge za viziju razvoja civilnog društva u našoj zemlji. Nastavak procesa činila je rasprava o polazišnim osnovama za izradu nove nacionalne strategije, a održana je u lipnju 2011. Eurolink. Na njoj je sudjelovalo 30 sudionika, predstavnika tijela državne uprave i organizacija civilnog društva. U skladu s dogovorom postignutim na javnoj raspravi od rujna 2011. u višemjesečnom radu na pisanju prijedloga strategije sudjelovalo je oko 50 predstavnika organizacija civilnog društva te tijela državne uprave. Rezultat toga rada jest nacrt strategije o kojem se provodi javno savjetovanje. A kakva su poboljšanja u nacrtu nove strategije, poslušajte u razgovoru Željane Buntić-Filipović s predsjednicom Savjeta za razvoj civilnog društva Slađanom Novotom. Nova nacionalna strategija za period 2012-2016. je u mnogome se bazira na područjima koje su bila zastupljena u prošloj strategiji. Ono što je možda novo, da institucionalni okvir koji se postigao u prvoj strategiji se sada nadograđuje. Znači, svi mehanizmi koje se trudilo uspostaviti jesu u nekim dijelovima uspostavljeni, ali sada se zapravo ova strategija fokusira više na primjenu tih mehanizama, odnosno praćenje provedbe, praćenje suradnje i evaluacije zapravo već uspostavljenih mehanizama. Jedno od vrlo važnih zapravo područja jest financiranje organizacija civilnog društva i mislim da se u mnogo čemu nova strategija nadovezuje, odnosno nadograđuje na prijašnju strategiju u smislu uspostavljanja recimo međuresornog tijela koje će onda odlučivati, odnosno
donositi nekakve prioritete za financiranje iz sredstava, odnosno iz državnog proračuna. Tako da je taj jedan mehanizam koji je, odnosno nova nekakva platforma suradnje među resorima u smislu boljeg financiranja, odnosno učinkovitijeg financiranja. Jednako tako, vezano uz financiranje jest i evaluacija samog, odnosno praćenje i evaluacija financiranja organizacija civilnog društva koja se pokušava uspostaviti kroz ovu strategiju. Jedan od važnih također područja jest obrazovanje, odnosno odgoj i obrazovanje, građanski odgoj i obrazovanje, koja je u prošloj strategiji bila na nekakvom početku, odnosno možemo govoriti o nekakvom uspostavljanju tek povjerenstva za suradnju, odnosno predlaganje organizacije civilnog društva kako bi to izgledalo. Međutim, ova nova strategija se zaista nadograđuje i na uvođenje samog odgoja i obrazovanja u obrazovni sustav, ali isto tako i praćenja i realizacije tog novog kurikuluma, odnosno programa. Jel bi to možda bilo i pitanje na kojem se najmanje napravilo? Jer nekad nam se čini da se već 20 godina priča o građanskom obrazovanju, a u stvari da nikud nismo stigli. Ovo što ste spomenuli je djelomično istina u smislu da nije se puno napravilo u smislu uspostavljanja. Međutim, ja bih rekla da većina mjera ovisila je o nositeljima i sunositeljima i možemo reći o političkoj volji. Eurolink. U svjetlu novih uloga u društvu i svijetu koji se stalno mijenja, ova strategija polazi od vrijednosnog utemeljenja odnosa države i civilnog društva, pregleda razvoja civilnog društva u Republici Hrvatskoj do osnovnih preduvjeta za daljnji razvoj. Ti preduvjeti uključuju socijalnu koheziju, sudioničku demokraciju, filantropiju i volonterstvo, te obrazovanje za demokratsko građanstvo i ljudska prava. Uz sve to naravno trebamo unaprijediti i naš zakonski, financijski, porezni i institucionalni okvir za potporu razvoju civilnog društva. Eurolink. A kakav je status civilnog društva u Hrvatskoj? Jesmo li lideri, kako si volimo tepati, i prati li razvoj civilnog društva i demokratske promjene? Poslušajte u razgovoru koji je Željana Buntić-Filipović vodila s jednom od koordinatorica Platforme 112, Marinom Škrabalo. Svaka država ima svoje probleme, ali svakako je istina da, ja bih rekla, zajedničkim naporom civilnog društva s jedne strane, ali i inspiriranih pojedinaca u državnoj upravi. Od 98. godine nadalje, ja mislim da su mnoge prilike iskorištene na pozitivan način i da mi zapravo danas imamo jedan institucionalni mehanizam koji ipak funkcionira. Istodobno imate civilno društvo koje je dalje autonomno, ali koje je otvoreno za suradnju sa državnim institucijama i da imate ljude u državnim institucijama poput Ureda za udruge, naročito, ali i zaklade, gdje ipak sjede ljudi koji poznaju i stvarno poštuju djelovanje civilnog društva kao integralni i nosivi element demokracije, ali i društvenog razvoja. U tom smislu ja mislim da kod nas stvari ipak na institucionalnoj razini relativno dobro funkcioniraju. S druge strane, sad govorimo o samom institucionalnom okviru, znači da imamo riješen sustav financiranja, da postoje veliki napori, konzistentan rad, da taj sustav postane što je moguće transparentniji. Ured za udruge pokušava zapravo potaknuti lokalne samouprave u tom smjeru, da imamo nacionalnu zakladu koja ima autonomne izvore sredstava državnog proračuna, da imamo kodeks savjetovanja sa zainteresiranom javnošću, ali sad moramo reći nešto o provedbi. Mi još uvijek, kad se govori o političkoj kulturi, smo još daleko od toga da bi se participacija građana zapravo ozbiljno shvatila. Ozbiljno shvatila na način da se ona podrazumijeva kao integralni dio dobrog upravljanja i jednog načina vladanja iza kojeg neko može sebe pogledati u ogledalo koje je političar. Mislim da je vrlo važno što je, znači, kodeks savjetovanja sa zainteresiranom javnošću donesen. On možda nekom zvuči apstraktno i možda premeko kao instrument, ali ono što je važno da se radi, znači, po prvi put o minimalnim standardima na koji način građani i svi koji su zainteresirani mogu sudjelovati u političkom odlučivanju. Ono što je isto tako najavljeno i dio je akcijskog plana Partnerstva za otvorenu vlast je to da će se mijenjati poslovnik vlade
kako bi se u poslovniku zapravo stvorila obaveza da svaki zakon mora biti podastret javnosti prije nego što bude donesen. U prvih 112 dana nove vlasti ili prvom tromjesečju je zapravo samo, ja mislim, nekakvih 5 od 40 zakona prošlo proces savjetovanja. I važno je jako da s jedne strane Ured za udruge to postavlja kao svoj prioritet, a s druge strane da postoje udruge, ali i inicijative koje će cijelo vrijeme koristiti taj kodeks i zapravo se stalno na njega poziva dok on ne postane nešto što nijedan političar ne može zaobići. Eurolink. Cilj i svrha javne rasprave jest prikupiti mišljenja zainteresirane javnosti o predloženim mjerama i aktivnostima nacionalne strategije, kako bi one što bolje odgovarale stvarnim potrebama u narednom razdoblju te djelovale na rješavanju problema s kojima je civilno društvo u Hrvatskoj suočeno u svom djelovanju i razvoju. Eurolink. I to bi bilo sve za danas, dragi naši slušatelji. Slušajte nas i sljedećeg četvrtka, a do tada vas pozdravljaju urednica emisije Blagica Kujundžić i realizatori Stipe Blažević, Alan Mornar, Željana Buntić-Filipović i Ivana Vukas. Do slušanja. Eurolink. Cenzura Plus i Radio Split. Četvrtkom. Emisija o građanstvu i demokraciji. Održiva demokracija. Ili naš doprinos demokraciji. Eurolink. Emisija Eurolink udruge Cenzura Plus podržana je sredstvima Europske unije. Odgovornost za sadržaj emisije snosi udruga Cenzura Plus i ne odražava nužno gledište Europske unije. Eurolink. Emisija Eurolink pripremljena je uz potporu Europske unije u sklopu projekta Informiraj se i odluči, financiranog kroz program IPA Info. Sadržaj emisije odgovornost je Udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus, te ne odražava nužno gledišta Europske unije.